Dobar dan i poštovanje. Dobrodošli u još jedan Mapei webinar. Današnja tema Mapei TNS sustavi sportskih podova za obrazovne objekte. Moje ime je Saša Kerep i stručni sam suradnik u tvrtci Mapei Croatia. Danas ćemo govoriti o sportskim terenima, no osim sportskih terena i izrade sportskih sustava, Mapei može ponuditi široki spektar raznih sustava za obrazovne objekte. Tako možemo ponuditi poliuretanske sustave, možemo ponuditi epoksidne sustave, te možemo ponuditi cementne dekorativne sustave. Kada govorimo o sportskim terenima i sportskim sustavima, baza Mapei ponude su TNS akrilni sportski sustavi. Ti sustavi ugrađivani su na razne sportske terene sa raznim namjenama, te tako možemo biti ponosni što naši sustavi danas krase sportske terene malonogometnih igrališta, velodroma, košarkaških igrališta, tenis terena, odbojkaških igrališta, atletskih staza i raznih drugih objekata. Kada govorimo o MapECode TNS sustavima i gdje oni mogu imati sve svoju namjenu, evo ovdje imamo jednu kratku i dobro prikazanu agendu samog dijela gdje se oni mogu implicirati i gdje se oni mogu koristiti, tako da za tenis možemo ponuditi široki spektar sustava, dok za multisport, odnosno za razna natjecanja, bila ona certificirana, odnosno profesionalna ili amaterska, također možemo ponuditi široki spektar naših sustava. Mapei uz sportske terene može ponuditi i sustave za urbana područja, prilazne puteve pješačke ili biciklističke staze. Tako možemo ponuditi MapECode TNS Tribin sustav, MapECode TNS Urban sustav, te MapECode TNS Racetrack sustav. Sada kada smo malo vidjeli što Mapei može ponuditi i gdje je sve Mapei prisutan u sportskim terenima i rješenjima oko sportskih terena i sportskih sustava, malo ćemo odgovoriti o tome gdje se sve mogu aplicirati naša rješenja. Pa tako možemo ovdje vidjeti što su primjeri podloga i što su to podloge na što se sportski tereni mogu aplicirati. Pa tako mogu se aplicirati na novi asfalt, na novi beton, na postojeći asfalt ili na postojeći beton. Govoreći o samim podlogama prije postaje MapECode TNS sustava, evo ovdje imamo jedan slajd gdje se može vidjeti kvalitetan presjek asfaltne podloge prije postaje MapECode TNS sustava. Pa tako možete vidjeti od broja 6 do broja 1 što su sve slojevi u samom sustavu prilikom izvedbe jednog sportskog terena. Vidjevši prije presjek asfaltne podloge, sada ćemo malo govoriti zašto asfalt umjesto betonske podloge, a ovdje možete i sami naslutiti o čemu se točno radi. Naime, asfaltna podloga, monolitna podloga, idealna za sportske podove, bez potrebnih dilatacija, vrlo kratko vrijeme čekanje prije aplikacije TNS sustava, mogućnost već nakon 15 dana ugradnja MapECode TNS sustava nakon oksidacije asfalta, što je vrlo bitna faza koja se mora odraditi. Dobra primjenjivost naših materijala, odnosno vrlo dobra primjenjivost naših materijala direktno na asfalt, nije potreban temeljan premaz. Najbolje performanse sustava se mogu iskoristiti na asfaltnoj podlozi jer je bitumen elastičniji od betona te bolje prati nekakve radove koji će se dešavati na sportskom terenu i nemamo probleme oko hidroizolacijskih svojstava zato što sam asfalt ima svoja određena hidroizolacijska svojstva. Obzirom da smo malo prije ocijenili asfaltnu podlogu prije postave MapECode TNS sustava, sada ćemo napraviti kratki pregled betonske podloge prije postave istog. S lijeve strane možete vidjeti što su to slojevi u presjeku, a s desne strane možete vidjeti opis tih slojeva. Vidjevši malo prije presjek betonske podloge, sada ćemo se malo osvrnuti na zahtjeve za nove betone, pa ćemo samo nabrojati par njih koje su vrlo bitne, a to su hidroizolacija ispod betona, armaturna mreža u sredini betona i izračun građevinskih spojeva gdje smo vrlo ponosni na varijantu što možemo predložiti i naše aditive za smanjenja broja istih, padovi koji moraju biti maksimalno 0,8 do 1,2% i naravno priprema podloge strojen za brušenje ili glodanje ovisno o kvaliteti i ravnosti samog betona. Ostanimo još malo na betonskim podlogama gdje ćemo napomenuti par bitnih detalja. Vlaga na betonskim podlogama nikako ne smije biti viša od 4% po cm. Priprema podloge obavezno brušenjem ili glodanjem i aplikacija temeljnog premaza je neophodna. Prošavši malo prije nove asfaltne i nove betonske podloge, dolazimo do obnove postojećih starih terena. Tu su zahtjevi dosta jasni, ali su tereni dosta nezahvalni. Pa tako zahtjevi starih terena prilikom obnove
trebaju biti da je ravnost vrlo dobra, da imamo vrlo dobru prionjivost postojećih podnih obloga ukoliko one postoje. Dubine, odnosno depresije u samom terenu ne smiju prelaziti više od 1 cm, ne smije biti pukotina širih od 1 cm i zaostala vlaga također ne smije biti viša od 4%. Same mogućnosti sanacije postojećih terena su moguće, ali kada je moguće? Moguće je najčešće kada pukotine na samom terenu nisu šire od 1 cm, jer ukoliko su šire to znamo da tada pomoći tome terenu nema. Kada neravnine na samoj podlozi, odnosno na samom tom terenu nisu veće od 1 cm na 4 metra dužine i kada nisu oštećene dilatacijske reške na samom terenu. Sada kada smo pokazali gdje su sve MAPECO TNS sustavi primjenjivi i koje su sve podloge gdje se isti mogu aplicirati, pobliže ćemo ući u tome što su to MAPECO TNS akrilni sustavi za izradu sportskih podova na asfaltne i betonske podloge, te koji su najrasprostranjeniji i koji su najdostupniji sustavi za ugradnju na našem području. Za početak, to je MAPECO TNS Professional, visokoelastični akrilni sustav, certificiran od strane ITF-a. Sada ćemo kratko vidjeti postupak ugradnje navedenog sustava na asfaltnu površinu. Evo ovdje možete sada vidjeti faze radova od početka nanošenje bijele baze temeljnog sloja te već obojanog završnog sloja uz iscrtavanje vanjskih obruba igrališta te samog izgleda kako to izgleda prije iscrtavanje samih linija. A ovdje možemo vidjeti završni teren koji su kolege izvele u Italiji. Drugi sustav, vrlo pouzdan iz game naših sustava, je MAPECO TNS Multisport Comfort, te je vrlo zastupljen na našem tržištu. Imamo dosta već odrađenih terena na varijantu ovog sustava, pa ćemo sada malo pobliže ući u specifikaciju i tehničke karakteristike ovog navedenog sustava. Naime, MAPECO TNS Multisport Comfort, visokoelastični sustav koji se polaže na gumeni tepih takozvani, minimalne debljine 6 mm, te na sljedećim slajdovima možemo vidjeti kratke postupke ugradnje navedenog sustava. Postupak obrade detalja sustava, te opterećenje ukoliko je potrebno prilikom aplikacije same gume, odnosno ljepljenje gumenog tepiha na asfaltnu podnu oblogu. Aplikacija temeljnih i završnih obojanih slojeva, te završni izgled sportskog terena izvedenog sa MAPECO TNS Multisport Comfort sustavom. Prošavši detalje MAPECO TNS Multisport Professional sustava te detalje MAPECO TNS Multisport Comfort sustava, dolazimo do specifičnog sustava koji MOP ima u ponudi te može ponuditi za obnovu postojećih starih terena, a to je MAPECO TNS Reinforced sustav. U sljedećih par slajdova prikazat ćemo kompletnu aplikaciju jednog takvog sustava kako bi stekli dojam što sve MAP može ponuditi, to što sve mi možemo ponuditi za postojeće stare terene, kako im podariti novo ruho. Pa tako nakon visokotlačnog pranja postojeće površine možemo krenuti u pripremu površine strojem za brušenje. Pa ćemo sada u nastavku vidjeti malo više oko pripreme podloge. Pa pogledamo kratke video zapise oko priprema i čišćenja podloge. Evo dalje u nastavku pogledati ćemo filmić što se tiče pripreme podloge pukotina brusilicom, gdje kolega će proširiti postojeće pukotine kako bi ih trajno ispunio sa dvokomponentnom smjesom za ispunu pukotina, te po potrebi završno još dodatno i pobrusio. Evo sada možemo vidjeti filmić. Dakle, kolega zarezuje pukotine, dodatno ispireće, te nakon toga ispuna istih pukotina sa dvokomponentnim epoksi poliuretanskim ljepivom.
I nakon adekvatnog pripremanja možemo krenuti ka ispuni postojećih pukotina ili nevezanih dijelova postojeće podloge. Evo vidite kako to kolega radi. Uzimajući u obzir prethodne pripreme podloge visokotlačnim pranjem, usisavanjem te po potrebi i pripreme podloge brušenjem iste, a na ovom specifičnom projektu, odnosno objektu, kolege iz Italije susreli su se sa varijantom da je unutar samog asfaltnog dijela bio postavljen i jedan betonski dio koji je bio služio kao košarkaški stalak, te su s obzirom na namjenu samog objekta i projekta morali zasebno tretirati tu betonsku površinu naspram ove asfaltne površine, pa stoga vidimo miješanje samog materijala prije same aplikacije te završno kako su to kolege odradile na in situ. Evo miješanje A plus B komponente. Miješanje na kratkim okretajima, niskim okretajima, pardon. Lo so, io mettiamo anche sopra l'olio lì, che non è venuto proprio bene. Vrlo lagana aplikacija, valjkom. Sì. Ne nanositi preveliku količinu, to nije poželjno. L'ho fatto anche grattugiare, almeno sapeva un po'. Lo vedeva giusto, lo vedeva bene. I završno bacanje kvarsnog posipa kako bi se stvorila dobra veza između postojećeg nanešenog temeljnog premaza i završnih nosećih slojeva. Nastavno ćemo vidjeti nakon temeljnog pranja, usisavanja, priprema podloge, brušenjem pukotina, sanacija pukotina. Vidjet ćemo nakon završnog brušenja, kao što možete vidjeti ovdje, vidjet ćemo nakon završnog brušenja uklanjanje nečistoća puhanjem, što je vrlo bitan proces prije aplikacije, odnosno nastavka aplikacije MappeCode TNS Reinforce sustava. Nakon čišćenja podloge ide obilježavanje linija terena te zaštita ostalog dijela terena. Nakon temeljitog čišćenja prethodno pripremljene podloge, kao što smo vidjeli u slajdu prije, u posebnom filmiću, napravljena je takozvana mix zona, kao što možete vidjeti u skroz lijevoj fotografiji, te je krenulo apliciranje prvog sloja MappeCode TNS White Base-a kao temeljnog sloja MappeCode TNS Reinforce sustava. U ovom slajdu vidjet ćemo prinos materijala, aplikaciju temeljnog sloja te malo veću količinu apliciranog MappeCode TNS Base Coat-a, odnosno bijele baze koja je temeljnica MappeCode TNS Reinforce sustava, pa pogledajte kako to kolege rade na dijelu. Evo prinos materijala. Aplikacija, kontinuirani proces, nema stajanja. Evo možete vidjeti kako to izgleda na dijelu i kako to kolege rade. Nakon aplikacije temeljnog sloja bijele baze, kao što možete vidjeti ispod, krenulo se sa aplikacijom armirajućeg sloja sustava MappeCode TNS Reinforced, a okosnica toga sustava, odnosno armirajući sloj, je naš MappeNet 150 alkalno otporna mrežica. Stoga, evo možete vidjeti ovdje na slikama kako to kolege apliciraju. Bitno je da se krene u dvije role odjednom, znači kada ide rola samo jedna može doći do problema, tako da se uvijek ide paralelno sa dvije role MappeNeta 150.
Evo ovdje ćemo vidjeti praktičnu primjenu aplikacije drugog sloja MapECode TNS Base Coata u kombinaciji sa MapNet 150 alkalno otpornom mrežicom kao armirajućim slojem u okosnici MapECode TNS Reinforced sustava. Pa evo pogledamo prvi filmić, molit ću vas. Evo kolega nanaša određenu količinu materijala kako bi mogao položiti mrežicu. Zaglatavanje nakon polaganja mrežice. I kratki prikaz detalja ruba same mrežice. Nakon aplikacije armirajućeg sloja sa MapNet 150 alkalno otpornom mrežicom i nakon sušenja istog, moglo se prionuti ka aplikaciji trećeg sloja MapECode TNS Base Coata, što možete vidjeti sada ovdje na ovim sljedećim filmićima, pa evo možete pogledati kako to kolega dalje izvodi na postojeću mrežicu. Nakon slušanja trećeg sloja MapECode TNS White Base Coata, zbog sitnih neravnina, odnosno komadića nakupina materijala, bilo je potrebno prebrusiti sveukupnu površinu kako je bila spremna i adekvatna za aplikaciju sljedećih slojeva u sustavu, što možete vidjeti slika desno nakon što je kolega pripremio postojeću podlogu. Nakon sušenja temeljnog obojenog sloja moglo se pristupiti daljim radovima, ali je prije toga bilo potrebno ocrtati dimenzije igrališta i ostaviti točne smjernice oko načina samog iscrtavanja. Pa možete vidjeti da je za početak prvo iscrtani obrobi samog igrališta, te su iscrtane posebne linije i posebni dijelovi igrališta koji su se ispunjavali sa MapECode TNS Color žutom, specijalnom bojom za izradu sportskih terena. Nakon sušenja žutog temeljnog sloja, iscrtanog sa MapECode TNS kolorom, moglo se krenuti sa iscrtavanjem plavih dijelova samog terena, koje su se iscrtavali, kao što možete vidjeti u slici lijevo, sa našim API Squidgyjem, specijalnom alatkom za izradu akrilnih sportskih terena, te skroz slika desno, posebni detalji koji su morali biti odrađeni takozvano ručno zgleterom. U ovom slajdu vidjet ćemo kako su kolege praktično nanosile na navedenom projektu što žutu, što plavu boju na specijalne dijelove objekta, te koje su sve tehnike upotrebljavali za aplikaciju našeg sustava. Evo, ovdje kolega aplicira žutu boju preko postojećeg žutog dijela sa našim API Squidgyjem. On l'a fait une fois barbecue, donc ça dépend. Ovdje možemo vidjeti kako kolega aplicira plavi dio, nakon što se žuti dio posušio. Te ovdje za kraj možemo vidjeti specijalne detalje koji su se morali odrađivati ručnogletarom. Nakon sušenja apliciranog prvog sloja MapECode TNS kolora moglo se pristupiti apliciranju drugog sloja, što žute, što plave boje, pa su kolege, evo možete vidjeti ovdje slikice, krenule sa apliciranjem drugog sloja. Prvo se nanijela plava boja, nakon plave boje nanijela se žuta boja.
Nakon aplikacije plave i žute boje, slijedilo je iscrtavanje linija sa našim specijalnim proizvodom MapECode TNS Line, a na navedenom objektu linije su iscrtane u bijeloj boji. U ovom slajdu možete vidjeti završni izgled navedenog objekta, a malo ću vas upoznati pobliže sa detaljima koje su nas zatekli, odnosno koje su zatekle kolege u Italiji. Naime, obzirom da se radi o, ajmo reći, šumovitom, nazovimo to laički, dijelu objekta, kao što možete vidjeti, puno je šume oko samog terena. S obzirom na nemogućnost kontroliranja uvjeta i nepouzdanih detalja, kao što su točka rosišta, visoka vlaga, niska temperatura, obzirom na specifiku same regije gdje se nalazi teren, kolege su bile primorane upozoriti investitora i tražiti specijalne uvjete, odnosno prilagodbu i pripremu specijalnih uvjeta, pa tako možete vidjeti sa desne strane ovo je varijanta, odnosno slika kada se šator uklanjao, jer kao što ste mogli vidjeti kroz prijašnje slajdove, vidjeli ste kao nekakva vratašca, nekakve cerade i tako nešto slično tome. Da, to je bio šator. To je bio šator s kojim su se mogli regulirati uvjeti kako bi mogli biti sigurni i kako su kolege mogli garantirati da će naš sustav biti izveden besprekorno i da problema kasnijih neće biti ukoliko se sluša MAPEI tehnička služba prilikom izvođenja i davanja rješenja oko ovog projekta. I kratki filmić istog navedenog projekta prije uklanjanja zaštitnih ograda i puštanja samog objekta u pogon takozvani. Prije nego što se tu budu djeca i ostali sportaši igrali, možete vidjeti kako su to kolege dobro izvele i kako taj teren izgleda. I za kraj webinara došli smo do našeg jednokomponentnog specijalnog premaza MapECode TNS Racetrack. Malo ćemo više reći o MapECode TNS Racetrack, a ono što ga najviše krasi ga rapidno sušenje, raznolikost i šarolikost izbora boja, specijalna namjena zaštita betonskih konstrukcija, mogućnost aplikacije direktno na asfalt, mogućnost aplikacije direktno na beton uz pomoć temeljnog premaza i ono što ga također krasi je što se sa njime mogu odraditi i vertikalni dijelovi objekta. U ovom završnom slajdu MapECode TNS Racetracka možemo vidjeti gotovi završni izgled slajda prije gdje su kolege aplicirale MapECode TNS Racetrack direktno na postojeći asfalt. Vidite šarolikost izbora boja i vidite specijalnu namjenu samoga materijala. Možete vidjeti sami da smo sa samim materijalom i iscrtali parkirna mjesta i parkirne linije. Jer materijal, kao što sam rekao, visoko otporan na abraziju, visoko otporan na habanje, visoko otporan na atmosferlije i ono što ga izrazito krasi, to što je vrlo pogodan za brzu primjenu i za brzu aplikaciju na podlogu, bez obzira bilo to asfalt ili bio to beton. I za sami kraj, nekoliko referenci MapECode TNS raznolikih sustava koje smo odradili diljem svijeta, te određenih sustava koje smo odradili kod nas u Hrvatskoj. U sljedećim slajdovima vidjet ćete šarolike dezene, šarolike izbore boja, široke namjene, razne podloge, razne sportske tipove terena i ono što je najbitnije od svega, vidjet ćete i jednu referencu za koju smo mi kao MAPEI Hrvatska dobili nagradu sa 2018. na 2019. godinu kao najbolju sportsku referencu u ovom dijelu Europe za naše projekte u Dalmaciji, pa stoga ugodno se smjestite i uživajte u sljedećim referencama. Hvala vam. I prva od naših referenci, ovo će biti osnovna škola u Solinu, naš MapECode Multisport Professional sustav, apliciran na vrhu zgrade, odnosno krovu dvorane, izrazito otvoreno igralište, kao što možete vidjeti. U samom Solinu
prekrasan jedan objekt, prekrasan projekt, prekrasan krajolik i dugotrajan sustav kao pravovaljani i pravi izbor prilikom izvođenja ovakve vrste sportskih terena. Te naša druga referenca za koju smo dobili nagradu za najbolji sportski projekt u ovom dijelu Europe. Ovo je škola u Splitu, kao što možete vidjeti također. 2 terena, odnosno više namjenskih multifunkcionalnih terena na krovu same zgrade, uz atletsku stazu te pomoćni teren, pola, ajmo nazovimo to, pola terena, kao što vidite ovaj mali komad koji je odmah do ceste. Izrazito zanimljiv projekt, izrazito zahtjevan projekt, izrazito nezgodna lokacija samog projekta zbog velike količine vjetra koja je bila prilikom izvođenja radova. Općenito, pozicija samog objekta je takva da je jako teško uhvatiti dan bez vjetra, ali eto, na naše opće zadovoljstvo, projekt je prepoznat, projekt je dugotrajan, projekt je prekrasan i projekt je nagrađen za to što je takav kakav je. Sljedeće reference, kao što možete vidjeti, ovdje smo stavili malo jači naglasak, nazovimo to jači naglasak na teniske terene. Kao što možete vidjeti, gore lijevi kut, dolje desni kut i gore desni kut, te nazovimo to tako sredina gdje je ova oznaka TNS Mapea. To su certificirani TNS sustavi po ITF-u sa određenom brzinom same podloge. Sama podloga se može birati, mi imamo certificirano broj 1, broj 3 i broj 4, odnosno broj 1 spora podloga, broj 3 srednje brza i broj 4 brza podloga. To su naši certificirani sustavi i to su sustavi koji su najčešće upotrebljavani za nekakve amaterske i profesionalne terene. Razlog zašto se ne ide na ITF5 sustave, to je zato što su ti sustavi izrazito brze podloge i to samo mala skupina profesionalnih ATP rangiranih igrača trenira u specijalnim uvjetima po toliko brzim podlogama, gdje mi, ajmo reći, amateri ili slabi profesionalci bi bili jako teško bi zadovoljili svoje potrebe na takvom terenu, obzirom da je takav teren prebrz i da bi teško hvatali loptice, obzirom da su to enormne brzine kretnje i enormne brzine loptice. Evo ovdje recimo na ovoj referenciji možete vidjeti prikaze multifunkcionalnih igrališta, možete vidjeti prikaze specijalno dizajniranih igrališta za jedan klub u Italiji i možete vidjeti multifunkcionalno igralište višenamjensko u jednom selu u Austriji, gdje su kolege izvele u sklopu, ajmo reći, udruge seoske, su organizirale i napravile teren za cijelo selo, gdje mogu svi sudionici sela, odnosno sva žitelja tog sela može slobodno boraviti i baviti se sportom na navedenom igralištu. Gledajući ove reference na zadnjem slajdu koje ćemo prikazati na ovom webinaru i našem druženju, kao što sam rekao, šarolik izbor boja, razno-razni dizajni, razno-razni tereni. Možete vidjeti s lijeve strane razno-razne boje, s desne strane razno-razne terene i multifunkcionalnu upotrebu svih navedenih prikazanih područja, odnosno sportskih terena. S lijeve strane specijalni trg odrađen preko postojećih kocki. Možete vidjeti kako to dobro izgleda. To su se kolege stvarno potrudile i izgleda savršeno. I sa desne strane razne reference od svuda po svijetu gdje smo sve opće prisutni sa našim sportskim terenima. Obzirom na ovdje navedeno, slobodno nam se vratite s povjerenjem, možemo dati većinu tehničkih rješenja, tehnička podrška neupitna, kvaliteta materijala neupitna. Stoga, eto, hvala vam na današnjem druženju i još jedan slajd za kraj, pa do slušanja. Poštovani sudionici, hvala vam na povjerenju i na prisustvovanju u ovom webinaru, te vas molim da nas za sve novosti pratite na našim društvenim mrežama i obavezno da nas pratite na našem YouTube kanalu. Hvala vam na razumijevanju i doviđenja.